A moj gost u studiju je Krešo Beljak, predsjednik HSS-a. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama, pozdrav u emisiju. Pozdrav gledateljima i hvala na pozivu emisiju. U kojem ste vi taboru? Odlučna borba vladajućih protiv kriminala i korupcije ili predstava za javnost? Predstava za javnost, u svakom slučaju. Tresu se brda, a rodit će se miš. Dakle, ništa se neće dogoditi, niti su jasne optužbe, niti ništa. Ovo je predstava za javnost. Ulazimo u još jedan spektakularni sudski proces koji će epilog imati vjerojatno kroz 20 godina. Koincidira ovo sve skupa sa odlukom hoće li Uljanik u stečaj ili... Preizborna politička predstava kojom se pokušava ne znam što napraviti, odnosno znam što, prebaciti krivice na nekog drugog. Krivi modus operandi države cijele, dakle nije Uljanik jedini. Cijela država, nažalost, funkcionira na taj način da je standard radnika sve niži i niži, da su plaće sve rjeđe i rjeđe, a da menadžerima u tim istim poduzećima kojih ima tisuće u Hrvatskoj, tih Uljanika, malih ili većih, rastu, da se oni obogate, radnici završe na cesti i u cijeloj toj priči mene brine jedino sudbina radnika, ovo ostalo je sve predstava za javnost. Kada kažete brine vas sudbina radnika, to znači da ste onda srčano za rješenje kroz restrukturiranje uvođenje Tomislava Debeljaka? To više nitko ne zna što bi to značilo restrukturiranje gdje se država nepotrebno upetljavala u određene procese koje onda završe ovako kako su završili. Mi smo se 90. odlučili za tržišno natjecanje, za kapitalizam, kako to znači to stečaj zvuči. To onda znači stečaj? Gledajte, ja ne mogu u ovom trenutku cijeniti, nemam dovoljne informacije što se to tamo točno događalo i što će se još događati, ali činjenica je da modus operandi hrvatske politike od 90. na ovamo ide da se sve što se stvaralo 45 godina prije ili kasnije uništilo. Dakle, ovo je samo crescendo, ovo je završetak jedne priče koja traje gotovo 30 godina. Može li ta priča biti značajni teret za amsterdamsku koaliciju? Pitam vas to zbog toga što je u amsterdamskoj koaliciji IDS, kojeg mnogi smatraju, čak i nazivaju lokalnim, odnosno istarskim HDZ-om. Pa obzirom na ovlasti koje lokalna uprava ima, ne bih rekao, dakle, da može se staviti u isti rang. Dakle, lokalna uprava i regionalna uprava sigurno nema praktički nikakve ovlasti da bi se moglo uspoređivati sa državnim kriminalom, dok je smislio HDZ. Dakle, to je HDZ-ova priča. Da, vjerojatno pokušavaju, vjerojatno je rejting amsterdamske koalicije, odnosno koalicije u kojoj su i HSS i IDS i GLAS i ostali, predobar, pa se pokušava na taj način, ajmo to tako reći, voditi politička kampanja upravo pred izbore. To je pokušaj HDZ-a, tako oni rade, no mislim da je to neće uspjeti, jer se radi o ozbiljnoj političkoj opciji koja zna kako se igra u izborima. Za 2 mjeseca su izbori, imate mogućnost potrošiti 4 milijuna kuna, ipak potrošit ćete bitno manje zato što nemate više, ili smatrate da sa ovom starom granicom možete doprijeti do svih do kojih želite? Ma gledajte, kampanje su u zadnjih 15-20 godina bitno promijenile, dakle, što se tiče i novaca. Dakle, one su sigurno efikasnije na društvenim mrežama danas nego su nekad bile na billboardima ili jumbo plakatima. Tako da i potrebnih novaca, puno manje potrebno novaca danas napraviti jednu dobru kampanju nego je to bilo prije 10-15 godina. U ostalom, sjećate se onih silnih jumbo plakata, silnih predizbornih materijala HDZ-a koji su imali uvijek trostruko više od svih ostalih zajedno, pa im to nije pomoglo. Te kampanje mene više zanimaju koje su financirane preko Fimi medije, preko izvlačenja novaca iz državnih poduzeća. Dakle, mogu govoriti, čak i nelegalno su se osvajali izbori. Jedna jako ozbiljna optužba stigla je od odvjetnika. Vladajući mogu zakočiti i ubrzati postupak. Kada im i kako to odgovara? Zastrašujuće je to što je gospodin Nobilo rekao. Dakle, ili u pravu povara? Mislim da je u pravu. Mislim da je u pravu. Nek demantiraju, evo sada Plenković i vlada, nek tuže čovjeka za klevetu. Neka ga tuže sada. Ako imaju imalo hrabrosti. Dakle, ovo što je on sada rekao, to je u principu najveći problem Hrvatske države. To što pravosuđe nije neovisno. To što je pod direktnom upravom Vlade Republike Hrvatske i Andreja Plenkovića. Sad dolazimo do pitanja oporbe. Koliko ste oštri, koliko ste konstruktivni. Potpuno je scena lijeva i centar lijevo raspršena. SDP, amsterdamska, Možemo, Pametno, Start. Zašto? Ne znam, za ove zadnje tri doista nisam čuo. Dakle, to netko radi namjerno da se rasprši. Imamo svaki drugi ili treći dan izleti novi mesija koji sebe proglašava ljevičarima, nema pojma što je to. Dakle, imamo ozbiljne političke opcije, to sigurno jeste SDP, to sigurno jesu stranke amsterdamske koalicije. Imamo ljude koji su van parlamentarni, koji misle da nešto mogu i koji dobivaju silu medijski prostor. I to vam je jedan dio igre
koji igra Andrej Plenković. Dakle, isto igra na isti način kao što su igrali i Tuđman i njegovi, odnosno prethodnici gospodina Plenkovića, uključujući i Sanadera i Tuđmana, razmrviti opoziciju i preuzeti sa manje od 30% rejtinga, preuzeti apsolutnu većinu u hrvatskoj politici. To radi HDZ. SDP asimilirao stranku Ive Josipovića. Ima li bilo kakvih nada, naznaka da ćete, u kojim slučajem, nakon europskih izbora surađivati s SDP-om bliže? Pa mi surađujemo cijelo vrijeme. Ja govorim, sad sam rekao, SDP je ozbiljna politička opcija. Stranke Amsterdamske koalicije su ozbiljne političke opcije. Ali netko namjerno baca tu klipove i radi priču koja zvuči kao... Surađujete, ali ne koalirate. Bili biste puno veći da recimo koalirate. Ma, sve je okej, ali netko namjerno radi priču kao nekoj razmrvljenosti. Ne postoje nikakva posebna razmrvljenost. To što će neko napraviti stranku po postojećem zakonu, nažalost, 100 ljudi se može naći u birtiji, skupiti potpise i registrirati političku stranku, pa ih imamo 170 u Hrvatskoj, što će dobiti nekakvi medijski prostor ili ga kupiti. Ali to je moguće u Hrvatskoj. Nego će i dobiti glasove. Dobit će i glasove koji bi vama koristili. Prvo nek idu na izbore. Nek idu na izbore pa ćemo vidjeti koliko će dobiti glasova. Ja sam dosta već dugo u policiji. Ja sam se nagledao takvih mesija kojih se više niko ne sjeća. Se sjećate možda Borisa Miksića? Sjećate njega? Miksića, kandidata za predsjednika. Sjećate? 25 ili 30% bilo. Jel' tako? Sjećate tog mesija? Gdje je sad? Imao je jednu nezgodnu optužbu koja ga je pobrisala sa političkih scenarij. Nema veze. Dakle, mesijanstvo ne postoji. Politika je momčarski sport. Svi oni koji igraju solo jednostavno ne igraju za momčad. Opozicija bi trebala biti momčad. Bez obzira na razlike. Trebali imati zajednički cilj. A taj zajednički cilj da se ovo zlo koje vlada Hrvatskom već 30 godina makne s vlasti. Ako Amsterdamska koalicija ne dobije jedan mandat, je li to neuspjeh? Apsolutno neuspjeh, ali dobit ćemo više mandata. Mislim, kako mislite ako ne dobije? Govorimo o hipotetskoj situaciji. To ne postoji. Don't je nezgodna stvar u Hrvatskoj. Don't je nezgodna stvar i to će svi oni koji misle da mogu preko noći krenuti u politiku, oni će to najviše osjetiti. HSS je stranka koja je stara 117 godina, 115 u biti i koja ima 450 organizacija na terenu i kad pričaju određeni analitičari kako će izgledati ovi izbori, što će tu presuditi, ja kažem da presudit će političko iskustvo. Dakle, tu igramo sad na iskustvo, neiskusni u ovoj borbi gdje se bira 12 ili možda čak 11 zastupnika u cijeloj Hrvatskoj, tu neiskusni nemaju apsolutno nikakve šanse. Teška utakmica. Kada govorimo o oporbi, je li vam MOST očitao lekciju iz borbe? 888 amandmana i izdržali su sve. Očitao nam je lekciju kad su dva puta rekli da niti u ludilu neće s HDZ-om i dva puta su i doveli na vlast. Nemamo to zaboraviti. Dakle, radi se o mojim kolegama, ja ih poštujem i poštivat ćemo ih i dalje i zajedno ćemo se boriti. Ali nećemo zaboraviti da su upravo oni doveli HDZ na vlast. I 2015. i 2016. Dakle, ovo je naknadna pamet kod kolega iz MOST-a. Ok, dobro da su došli k pameti ikad nego nikad, to je dobro, ja to pozdravljam, podržat ćemo i dalje, ali nećemo zaboraviti da su Karamarka i Plenkovića Božo Petrov i ekipa doveli na vlast. Nemojte niti vi to zaboraviti. Ne ja, ne Krešo Beljak, niti Bernardić, niti Anka Mrak-Taritaš, nego upravo oni. Sjećate oni pregovor od nekoliko mjeseci koji su trajali. Biće zanimljivo pratiti ova dva mjeseca koja su pred nama. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam na pozivu.